U stravičnom incidentu koji se dogodio u ulici Feš Klare na Telepu 47-godišnji I.M. brutalno je ubio svoju majku 77-godišnju A.N., a zatim joj je ocijekao glavu. Prema saznanjima porodica je imala ozbiljnih problema sa mentalnim zdravljem. I.M. je godinama bio na liječenju zbog psihičkih problema, dok je njegova majka prema nekim izvorima bila također mentalno nestabilna. Tragedija je bila samo pitanje vremena. Kada je policija stigla, I.M. je bio sa krvavim rukama. Policajci su zatekli jezivu scenu. Nesrećna ona je osim sina imala i kćerku koja nije živjela sa njima, već je boravila u šapcu. Ta kćerka je bila ta koja je obavijestila policiju o nasilju. Prema nezvaničnim informacijama, ona je pozvala policiju i prijavila brata za napad na majku, govoreći da je brat godinama fizički zlostavljao njihovu majku. Niko nije ni mogao da nasluti nasilje koje se desilo u ovoj porodici. Zločin koji je počinio sin na sobstvenoj majici šokirao je i zgrozio cijelokupnu zajednicu, ostavljajući tragove koje će biti teško izbrisati.